Ćao svima i dobrodošli na novi video, napokon na haul stvari koje sam kupovala posljednja 3-4 mjeseca što me nije bilo. Ukratko, nisam neki fan life update videa, ali taj će biti najvjerojatniji sljedeći u kojem ću vam pričati sve o operaciji štitne žlijezde i mom putu, jel, moj poravak i tako dalje, pošto sam dosta upita dobila na Instagramu, tako i na YouTubeu, gdje me ljudi pitaju: Arnela, gdje si, šta si, jesi li živa, jesi li se udala? Tako da definitivno sljedeći video ću pričati više o tome, ali sada idemo na haul. Dole linkovano, pošto se više ne sjećam šta je koliko koštalo, ali mislim da je većina stvari još uvijek dostupna. Prvo ćemo početi sa ovom predivnom košuljom. Ovo sam na kraju pronašla u Stradivariusu. Koliko ne znate, u Austriji nema Stradivariusa, tako da Stradivarius naručujete sa Zalando. I ova mi se na kraju najviše svidjela. Probala sam nekoliko iz H&M-a i definitivno mi je ova favorit. Ona je nekako kao oversized boyfriend košulja. Boyfriend je tu pa se smije malo. Uglavnom, nosila sam je i na farmjerke i na suknje i na sve. Tako da definitivno preporučujem ovu košulju. Prostite ukoliko je malo uprljana puderom. Fun fact, ovaj video snimam drugi put. Dakle, cijeli prošli vikend sam potrošila samo na snimanje ovog videa. I na kraju mi kvalitet kamerice nešto se poremetilo i kada sam sjela da editujem, slom sam doživio. Ćao svima i dobrodošli napokon na novi video. Okay. Dalje, kupila sam ne jednu, ne dvije, ne tri, nego 4 suknje. Također sam naručila 4 kožne suknje. Sve sam morala da ih probam dok nisam pronašla onu koja mi se najviše sviđa. Ova je na kraju bila iz H&M-a i ona mi se najviše svidjela. Nekako je lagan materijal. Ne stišće me, a naručila sam jedan broj više, broj 40, tako da, ne znam, po vašoj preferenciji skontajte koji broj želite, ali definitivno preporučujem za ovu. Tu istu suknju sam naručila u ovom modelu, dakle ovaj model u crnom, u crnoj boji. Međutim, nije mi se nikako svidjela kako mi stoji, ova bež mi se puno više svidjela i preljepa je zapravo suknja. Tako da definitivno preporuke i za nju. Htjela sam da onako malo razbijem ormar, da mi nije sve crno u njemu. To sam rekla i u prošlom videu. Ali toliko sam beige stvari kupila u posljednje vrijeme da to nije normalno. Sljedeća suknja koju obožavam i mogu se vidjeti u posljednjem vlogu iz Bugarske, iz Varve. Riječ je o ovoj suknjici iz H&M-a. Zapravo htjela sam ovu crnu koju sam htjela sam jeli u ovom modelu. Dakle, više mi se svidio ovaj model i slučajno sam je naručila u onom drugom gdje je volan malo duži, međutim preporuke definitivno za ovaj model, imaju ih u više boja. Dalje, jako dugo sam htjela naručiti neku ovakvu suknicu kao schoolgirl suknica. Nemoj mi se smijati! Najviše mi se svidjela ova iz Stradivariusa, čini mi se... Da, iz Stradivariusa. Naručila sam isto broj više L, da mi ne bude tijesna i da mi ne bude prekratka. Sve ostale su imala neke stikere po sebi što mi se nije svidjelo i mislim da nisam trebala u sivoj boji da naručim, jer ne mogu je baš nešto previše kombinovati sa svojom odjećom, ali definitivno mi se sviđa i ide lijepo uz ovu košulju. Sljedeće što sam naručila jeste jedna moja go to majica koja je onako tanji materijal i fina mi je bila i za zimu i za sada ovo neko prijelazni period. Nažalost ne mogu da je pronađem, ali ubacit ću vam klip od prošle sedmice što sam snimila, iako nije možda dobar kvalitet, ali ubacit ću jer je to zaista moja jedna od većih preporuka za te majice u H&M-u i moram pogledati da li ih imaju u različitim bojama, jer jedna mi definitivno nije dovoljna. Sljedeće što sam naručila jeste ovaj džemper iz H&M-a sa ovom rolkicom. Ja mrzim rolke, ali mi je svidio mi se zato što je on malo cropped. Sladak je džemper, nemam se neke posebne preporuke za njega, ali onako trebao mi je neki kraći džemper, jer sve koje sam kupila su mi onako
široki, fluffy i tako dalje, ova mi je nešto posebno u ormaru. Sljedeće, nešto što imam, što sam naručila sa Shina. Nisam ovo vidjela nigdje drugo da naručim, a pravo mi se svidjelo i rekao, hajde, mogu ponekad nešto sa Shina naručiti, ako nisu nešto najkvalitetniji. Ali riječ je o ovom blazeru, samo moram vam ga ovako izbliza pokazati. Ima ove zlatije dugmiće, to mi se baš svidjelo i lijepo ide na ovu košulju i uz onu kožnu suknju koju sam vam pokazala na početku. Tako da definitivno moj preporuk je kvalitetan i materijal, nije bio nešto skup. Tako da evo, preporuk je zato ukoliko se traži nešto ovako slično. Dalje, sve moguće preporuke za ovu haljinu koja je iz Stradivariusa. Svi ste me pitali na Instagram kada sam izbacila ovu sliku tu, ali napokon se osjećam ugodno da nosim ovako malo užije haljine. Također planiram da naručim smeđu, bada nisam najsigurnija, ali za sad mi je crna super. I opet da kažem, ispred ima onaj kajšić koji možete da zavežete, da stavite preko stomaka, znam da me svi razumijete. Kad je riječ o uskim haljinama, znam da to nije baš lako za sviju, prvo za mene. I također nazad ima kao cutout na leđima ispod kojeg ja vučem potkošu jer stvarno mi ne treba upala bubrega. Sad jedna ljetna stvar. Riječ je o ovom jumpsuitu kombinezonu koji dole ima shorts, ali zapravo izgleda kao suknica. I morala sam ga naručiti, ako nije sada vrijeme za njega. Ali doći će valjda kad tad, on je iz Pull&Bear-a, naručila sam u broju M, htjela sam i veći broj, čak L, ali nije bio. Pravo mi se sviđa, jedno čekam ljeto samo njega da bučem. By the way, materijal je pravo lijep, dakle nije onaj od koji će vas svrbiti tijelo i šta znam od koji ćete se znojiti, baš je lagan materijal i lijep za ljeto. Sljedeće je još jedna top preporuka, riječ je o farmjerkama iz H&M-a i imaju ih bukvalno svim bojama, ali meni se najviše svidjela ova. Mislim da je previše plavo sada na kameri, ali uživo je baš ona neki lijepi, lagani denim koji možete da nosite uz sve. Riječ je o high-waisted skinny jeans i nisu mi se isprale, jako su steze, tako da su udobne i kao da ne nosite ništa na sebe, bukvalno, i top preporuke za njih. Sljedeće su ove farmjerke koje su bile hit na Instagram kada sam postavila ovu sliku ovdje, riječ je o farmjerkama iz Berške. Ne mogu reći da su savršene jer je materijal nekako tvrd i voljela bi da su mekši, da ljepše padaju, ali za prve farmjerke koje se dole šire, mislim da su mi ok i da ću vjerojatno još dosta ovakvih imati u ormaru. Riječ je o high-waisted farmjerka koje se dole šire i koje dole na koljenu imaju ovaj izraz koji meni nije neophodan. Ne smijetam, voljela bi da nije tu, ali eto, ne smijetam. Lijepa je boja, nemam jedne sive farmjerke u svojoj kolekciji, farmjerki, jer imam toliko puno. Sad da vam kažem da se oni moraju nositi, bar ja, koja sam visoka 167, na papiru 166. Moraju se nositi iz neke čizme na petu, a ja sam ih nosila na Nike Air Force, tako da mi se ne vuku po podu. Sljedeće, iako je zima završila, ja i dalje nosim ovu jaku zato što je prehladno u Beču, ali eto, vjerujem da nećete sada ići kupovati zimsku puffer jaknu, ali definitivno da znate preporuke za sljedeću godinu. Monk ima jako lijepe i znate na Instagramu da sam se bukvalno po danci prešla da nađem savršenu puffer jaknu i na kraju sam pronašla ovu iz Monkija. Jedina mana jeste što je toliko duga, ne bi bio problem da je crna, ali pošto je bež, prlja se prijedno. Ali jakna je jako topla, nikad nije bilo hladno, cijelu Bugarsku sam preživjela samo u ovoj jakni u kojoj je baš vjetar puhao. Tako da definitivno preporuke i ima ovu savršenu kapuljaču, veliku, jer ko voli male kapuljače, pogledajte na Monkiju, imaju ih u još dvije ili tri boje. I jedan prvo tip, ukoliko se preplatite, ovo nije reklama, ukoliko se preplatite na newsletter od Monkija, dobijete 15% popsa, tako da mislim da je to jako dobar ulog. Sljedeći je ovaj kaput iz Manga kojeg sam ja gledala mjesecima i napokon sam našla savršen bež kaput koji je tako udoban, mekan, topao i sve što tražim u jednom kaputu. Nisam čak ni sigurna da li sam ga pokazivala u holu, mada mislim da nisam. Uglavnom preporuku za njega sam uzela opet broj veći, a ne, uzela sam M, naručila sam S i M. S mi je okej, ali M mi je onako malo više oversize, što ja, znate mene, ja ne mogu ništa drugo da nosim.
Tako da to pogledajte kapute u Mangu. Isto tako mislim da možete da se prijavite u neki newsletter da dobijete neki popust. Pogledajte to, uvijek pali na tim strancama, pogotovo sada na online shoppingu. Sljedeće što sam naručila sa Shein-a jesu ova dva bodija za koje je ideja da nosim preko, na primjer, ove košulje. Ova mi se stavila sa nekoliko slika u njemu na Instagramu. Nisam bila baš sigurna da li to ide ili ne, ali mene se svidjelo i željela sam nešto drugačije. Ovaj ljubičasti sivi, ne znam nija šta je, mi je predivan. Baš onako ima lijepe detalje. Što se tiče ovog crnog, naravno može se nositi preko košulje, ali isto tako se može nositi preko neke crne majice, duži rukava, tako da doda neki lijepi efekt, malo da lift upate outfit, da nije uvijek sve nešto basic i da malo budemo drugačiji jedni od drugi. Meni se to baš svidjelo. Pišem dole koliko se vama sviđa ili ne sviđa, ja baš nisam sigurna da li bi tako izašla iz kuće, ali ne znam, baš me zanima vaše mišljenje. Imam još ovu ljepoticu iz Kokopata, riječ je o oti, imam će naravno Kokopat torbi, vi znate da ja samo Kokopate nosim i meni se jako svidjela smeđa, sada imaju mini verziju, ali se meni smeđa svidjela zato što nemam nijednu smeđu. Torbom. Sljedeće su ove bebo čizme za koje ste me pitali na Instagramu. Dakle, riječ je ovim kao sock boots, iako da li se to zove sock boot ako je materijal nije kao čarapa. Uglavnom ove koje idu uz nogu. Moram reći da mi se boja ne sviđa baš toliko nekako uživo. Više ide na žuto i na mustardi boju. Voljela bi više da je nude, ali ne znam, ja sam opet naručila da je se uslikam koji put u njima, zašto ne. Imaju ovu slatku providnu petu. Nemam neke top sad preporuke za njih, ali ukoliko vam se sviđaju, nisu nešto skupe, tako da čekirajte dole na linku. I last but not least, definitivno najbolja stvar u ovom holu će biti ove Stan Smith Adidas Stan Smith tene. Ja sam pravo dugo htjela Stan Smith baš u ovoj zelenoj boji. I koliko mislite, jao, zelene tene ne mogu se kombinovati ni u šta. Ovo je zapravo klasik i mogu da se kombinuju uz sve. Ne znam šta ih čini takvima, ali meni su savršene. Nosila sam ih zapravo jednom i pravo su me nažaljala, tako da mogu reći da su savršene, ali opet meni svake tene, svaka obuća me nažulja prvi par puta kada ih nosim, tako da definitivno ja preporučavam da nosite flaster, koliko ste kao ja. Ali našla sam i na Zalandu na sniženju i definitivno preporučujem da i sve ovakve tene tražite na sniženju, jer kada će biti takve. I baš sam primijetila da samo klasike naručujem u posljednje vrijeme, tipa ove Air Force, Vansice, jer ih mogu kombinovati uz dosta više stvari. Eto ga ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog hola, nadam se da vam se svidio, dodajte se subscribe-u ukoliko želite da gledate sljedeće videa, da postajem aktivnija, nadam se na YouTube-u, znam da svaki put to kažem, ali život me malo unazadi, sad sam ok, bolje sam, oporavila se skoro. Nastavljamo jako, tako da subscribe-ujte se dole da saznate kada izađe novi video. Ljubim vas puno i uživajte mi u ostatku vikenda, ostatku ove nedjelje i mi se gledamo ubrzo. Ćao! It's a rap, it's a rap, it's a make rap.